poštovani gosti i uzvanici, predstavnici javnih poduzeća i ustanova, zaposlenici Ličko-senjske županije, poštovani predstavnici medija, dragi prijatelji. Dobro nam došli u Ličko-senjsku županiju. Danas kada obilježavamo 201. obljetnicu od rođenja oca domovine dr. Ante Starčevića i godinu kada ova povijesna hrvatska pokrajina obilježava 31. godinu od kada je u slobodnoj i samostalnoj Hrvatskoj dobila status jedne od hrvatskih županija, dopustite mi da u ime naših žitelja pred svima vama izrazim duboku vjeru u hrvatsku domovinu i konačni gospodarski preporod Ličko-senjske županije, a što je uočljivo iz video priloga koji smo malo prije pogledali. Dopustite mi da na početku prije svega čestitam dan Ličko-senjske županije. Od kad ste me proglasili počasnim građaninom županije, ja moram kalendar prilagođavati, ne smije nikad ništa drugo biti. Taj dan je naročito ne u inozemstvu, tako da mi je jako drago da se ponovno vidimo i da možemo zajednički proslaviti i 201. godišnjicu oca domovine Ante Starčevića i osvrnuti se na brojna postignuća koja ste ostvarili u vašem mandatu. Evo, gospodin Petar je župan već pune 3 godine i ovaj film koji je obuhvatio i lički dio i priobalni dio županije i sve gradove, općine, govori o brojnim ulaganjima, entuzijazmu, energiji, težnji za boljitkom stanja u županiji, što se vidi po rastu BDP-a, po rastu investicija. Praktički su po svim pokazateljima sa vrlo konkretnim projektima. Gotovo je nevjerojatno da smo mi 8 godina našeg mandata, kad je riječ o prihodima iz turizma i s njima povezanih djelatnosti, sa 8,1 milijarde eura, koliko su bili prihodi 2016. danas, došli na preko 14,5 milijardi eura. To je 80% više prihoda i to je onaj veliki zamašnjak upravo ove gospodarske grane i djelatnosti hrvatskog gospodarstva i našem gospodarskom rastu.